a oboljeli od multiple skleroze, pored toga što su suočeni sa neizlječivom bolešću, teško im padaju predrasude vezane za ovu bolest. Zbog nerazumijevanja okoline, na području Sarajevsko-Romanijske regije od očiju javnosti, svoju bolest krije njih 60-ak, dok je 100 oboljelih registrovano pri regionalnom udruženju. Uključiti se u udruženje oboljelih od multiple skleroze, prema riječima članova, ne znači samo dobiti potrebne lijekove, već kroz druženje i razmjenu iskustava ublažiti bolest. Na Sarajevsko-Romanijskoj regiji, pored konstantne brige za svoje članove, udruženje priprema i otvaranje radionice s namjerom da kreativnošću prebrode bolest. Naši članovi iz sa naše regije i regije cijelog naše Republike Srpske imaju pravo jednom godišnje da idu besplatno u Banju Gornja Trepča u prirodno lečilište 21 dan. Za oboljele od multiple skleroze svakako bi dobro došlo više socijalne osjetljivosti, saglasni su iz Republičkog udruženja, ali najviše apeluju na zdravstveno osvješćivanje samih oboljelih, ističući da sakrivanje bolesti ni u kom slučaju ne znači njeno prevazilaženje. Postoji to takozvano psihosocijalno zbrinjavanje gdje se trudimo da u ličnim kontaktima sa oboljelima predočimo u stvari da se ne plaše te bolesti, da to jednostavno žive s tim. To je jedna od ključnih stvari za razumijevanje same bolesti kod pojedinca i nastavak relativno normalnog života za budućnost. Rijetki su primjeri gdje društvena zajednica u potpunosti bez predrasuda vodi brigu o svojim oboljelim sugrađanima. Takav je slučaj u opštinama Istočne Hercegovine. Malo je opština u Republici Srpskoj koje pomažu kao opština Nevesinje. Već 3 godine naše oboljeli ne kupuju ni lijekove. Znači sve opština snosi sve odlaske na liječenja i sve drugo. Uz veću pomoć i podršku oboljelim od multiple skleroze, moguće je u velikoj mjeri ublažiti ovu bolest. Prvi, najvažniji korak ipak mora preduzeti sam bolesnik i, ne povlačeći se u krug porodice, po svaku cijenu izaći iz okvira stereotipa. Toliko za ovaj ponedjeljak iz studija u Istočnom Sarajevu. Hvala vam za pažnju i naravno ostanite i dalje uz naš program.